Ako su oni naveli donatore, ljude, fizičke osobe koje nemaju blage veze da su donirali, dakle, a netko umjesto njih donirao, da je to ono podcjenjivanje cijele javnosti, svih građana ove zemlje, i da to nije primjereno ozbiljnoj političkoj stranci. I ja mislim da ovdje potencijalno imaju vrlo ozbiljni elementi kaznenog djela. Dakle, ovo prelazi nadzor financiranja kampanja, dakle, u ovome užem smislu, i da je to, tu se radi o falsifikatu biti. Mislim, probajte vi nešto napraviti u ime, da postavite neke druge osobe, pa ćete vidjeti, da će vas kazniti. Ja mislim da je ovo posao za državno odvjetništvo, dakle, za javnog tužitelja. I ja mogu shvatiti, dakle, da su institucije inertne, dakle, da neće pokretati ovo što je Džabi rekao, nema adrese, mislim, što nema adrese, vratila se pošta. A zato su tu mediji koji trebaju stalno visiti za vratom i stalno postavljati ta pitanja. Ljudi, pa šta je bilo s ovim, recite nam. I odvjetništvo je tu stranku, bez obzira koju. I dok ne date odgovore, mislim, ljudi, ono, dosađivat ćemo vam. Jer ako ste spremni na to, onda možete zamisliti na što ste još spremni. Tako da, ja mislim da tu velika odgovornost i medija, ali ne samo medija, nego ja bih rekao i akademske zajednice. Akademska zajednica mora biti svjesna isto svoje društvene odgovornosti u svaku zemlju.